sigurne smo da one svojim članovima, obitelji, prijateljima i dan danas nedostaju. Želimo s ovog mjesta poručiti da nasilje nad ženama nije privatno pitanje, nije pitanje koje se dešava unutar četiri zida, to je pitanje na koje moraju dati odgovor zajednica i društvo u kojem živimo. Mi želimo biti društvo u kojem ćemo brinuti jedne za druge. A zašto je to važno? Važno je senzibilizirati javnost, važna je edukacija. I ta edukacija mora početi u školama, osnovnim i srednjim školama, kroz građanski odgoj, kroz zdravstveni odgoj. Moramo naučiti mlade ljude da nije u redu i da je svaki oblik nasilja neprihvatljiv. Mi želimo biti društvo tolerancije i uključeno društvo i zato ćemo se snažno boriti ne samo kroz forum žena, nego i u Saboru, kroz rasprave gdje ćemo inicirati zakone koji će se brinuti o ženama. Danas žene se ne osjećaju sigurno niti na svojim radnim mjestima, niti u slobodno vrijeme i doista moramo dignuti glas da se čuju. A isto tako želimo ohrabriti sve žene koje se susreću s time. Znamo da to nije lako, da se ohrabre, da smo tu, da ih čuju i da ćemo kao društvo reagirati. Hvala vam.